svjetlo danas simbolizira? Prvo želim reći da mi je kao i svake godine, ovo je već sedmi puta da kao predsjednik Sabora imam čast i zadovoljstvo sudjelovati u jednoj krasnoj tradiciji. Akademsko svjetlo je svjetlo mira, ohrabrenja, radosti i dobra. I u ovim vremenima šašća, kada preispitujemo i sebe i svijet u kojem živimo, to je poruka nade koja bi trebala učiniti svijet u kojem živimo bolje. Naravno da vremena koja svjedočimo nisu jednostavna, oko nas ima dva velika rata i puno manjih sukoba ratnih, dakle stradavaju djeca, stradavaju civili, i ovo je prilika da svi skupa razmislimo, da se pomolimo za njih, za one koji su u potrebi, koji stradavaju. Mi imamo sreće da živimo u miru, da živimo sa našim bližnjima, da smo sigurni da postoje brojni ljudi koji žive na taj način, kojima je teško. I evo, betlehemsko svjetlo simbolizira tu nadu, taj mir i vjeru da nam može biti bolje. Htio bih se zahvaliti Savezu izvođača Hrvatske koji od 1992. njeguje ovu tradiciju. Hrvatski sabor kao pokrovitelj isto tako stoji čvrsto u Savezu izvođača Hrvatske i nadam se da će još mnogo godina na zajednički na ovakav način proslavljati ovu. Evo, danas je 24. obljetnica smrti Franje Tuđmana, evo, s vremenskim odmakom, je li Hrvatska danas onakva kako je Tuđman i zamislio? No, Franjo Tuđman po meni je najveći hrvatski političar. On je imao tu sposobnost da svoje ideje pretvori u stvarnost. Živio je za hrvatsku državu, sanjao je hrvatsku državu i ostvario je taj svoj san. Prošli smo od tada jedan zaista težak put. Mi smo žrtva velikosrpske agresije, pobjedili u Domovinskom ratu, međunarodno se afirmirali, postali smo članicom Evropske unije, NATO saveza, sigurni smo, napredujemo. Teško je procijeniti kako je Franjo Tuđman vidio Hrvatsku, ali imamo brojna postignuća, naravno moramo raditi na onim stvarima u kojima mi još trebamo biti bolji. Evo, čuli smo za, što se tiče navijača Bad Boysi, vraćaju se, država im plaća povratak, hoće li oni naknadno morati vratiti taj novac ili je to to? Pa država prije svega mora skrbiti o svim svojim građanima, državljanima koji se zateknu u neke inozemstvo i upadnu probleme, bilo da se to dogodi njihovom odgovornošću ili iz nekih drugih okolnosti. Ovo je takva situacija u kojoj je više od 100 hrvatskih državljana zatvoreno u Grčkoj. Evo, konačno je došlo i taj trenutak da jedan dio njih se vraća, nadam se da će se to nastaviti u idućim danima i tjednima. Tako da, ono što vam mogu reći, obaveza je države brinuti o svojim državljanima, što će biti kasnije, to će se riješiti u uobičajenoj proceduri. Znate li možda da se već se vratili neki već ili se danas vraćaju? Nemam tu informaciju, ali znam da ih je 20-ak na slobodi i očekujemo ih sasvim sigurno. Hvala.